Uredba vlade Srbije o obaveznim količinama i ograničenoj ceni od 46 dinara za veknu hleba tipa Sava važiće do stabilizacije prilika u vezi sa cenom pšenice, najavljuje iz Ministarstva trgovine. Učestale kiše uslovile kašnjenje u setvi pšenice, uticala i na količinu vlage u zemljištu, što je pozitivno za dalji razvoj biljaka, dok se kao potencijalni problem nameće poskupljenje repromaterijala. Stabilan cenovni nivo pšenice i pade cena kukuruza i soje obeležili trgovanje primarnim poljoprivrednim proizvodima protekle nedelje na Novosadskoj produktnoj berzi. Poštovani gledalci, čuli ste koje vas informacije i najnovija dešavanja iz poljoprivrede očekuju u današnjoj emisiji. Gledate Agrodan. Uredba vlade Srbije o obaveznim količinama i ograničenoj ceni od 46 dinara za veknu hleba tipa Sava važiće sve dok se ne stabilizuju prilike oko cene pšenice, rekao je državni sekretar u Ministarstvu trgovine Uroš Kandić. Kandić je rekao da je donošenjem uredbe vlada Srbije garantovala i stabilnost cena i stabilno snabdevanje tržišta. Istakao je da će preko Unije pekara biti intervenisano brašnom sa povoljnijom cenom od 30 dinara za kilogram, što će omogućiti i njihovu stabilnost. On je naglasio da Srbija ima dovoljne količine pšenice od oko 3,5 miliona tona, a za unutrašnje potrebe godišnje treba 1,7 miliona, te da su rezerve od prošle godine oko 300.000 tona. Kako prenosi Novosadski dnevnik, očekuje se da će nakon žetve pšenice na južnoj polulopti zemlje doći do stabilizacija cena pšenice na svetskom i domaćem tržištu, a Kandić najavljuje da Republičke robne rezerve imaju dovoljno zaliha. Odgovarajući na interesovanje zašto uredba nije obuhvatila i polubeli narodni hleb, on je rekao da osim u Vojvodini građani nemaju praksu da kupuju taj hleb, te da više kupuju hleb Sava. Predsednik Unije pekara Zoran Pralica očekuje da će do stabilizacije cene pšenice doći za par meseci, a najkasnije do žetve. Uredba nije populistička mera, ali nije bilo drugog rešenja da bi se zaštitili građani. Smatramo da uredba nije dugoročna mera, nego je samo adekvatna intervencija, rekao je Pralica. Cene proizvoda u poljoprivredi i ribarstvu u septembru 2021. godine u odnosu na isti mesec 2020. povećene su za 41,4%, saopštio Republički zavod za statistiku. Posmatrano po glavnim grupama proizvoda u odnosu na isti mesec 2020. najveći porast cene beleže krompir 89%, industrijsko bilje od 55,4% i žita za 43,1%. Cene proizvoda poljoprivrede i ribarstva u septembru u odnosu na avgust 2021. godine u proseku su povećane za 6%. Posmatrano po glavnim grupama proizvoda u periodu januar-septembar 2021. godine u odnosu na isti period 2020. najveći uticaj na rast cena zabeležen je u grupama voće od 55,7%, industrijsko bilje 46,1%, žita 26%, a u grupi povrće za 14,5%, saopštio je Republički zavod za statistiku. Za godinu dana u oktobru ove u odnosu na 10. mesec prošle godine hrana je u Srbiji poskupila za 10,6%, a najviše od svega ulje i masti koji su za 23,6% bili skuplji ovog oktobra u odnosu na prošli. Povrće je u oktobru u odnosu na godinu dana ranije bilo skuplje za 22,6%, a meso za 13%, objavio je Republički zavod za statistiku. Za 0,9% su u proseku veće bile sve cene u oktobru u odnosu na septembar, a za 3% je u ovom periodu pojeftinilo povrće. Zbog učestalih kiša došlo je do kašnjenja u setvi pšenice. To je uticalo i na količinu vlage u zemljištu, što je pozitivan uslov za dalji razvoj biljaka. Međutim, kao potencijalni problem nameće se poskupljenje repromaterijala. Ova godina je za razliku od proteklih imala značajno veću količinu padavina, što je uticalo na skidanje kukuruza kao preduseva i kašnjenje u setvi stranih žita. Međutim, proizvođači su uspjeli da iskoriste i lepe dane, pre svega za setvu pšenice kao najzastupljenijeg stranog žita, reči su doktora Vladimira Ačina sa Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Većina proizvođača, velikih proizvođača je obavila setvu, što u optimalnom, što u ovom produženom optimalnom roku tu do 10. koji se smatra do 10. novembra. Eto, ovo ulaganje u mehanizaciju, koja ima veći učinak se isplatilo, tako da je moćnije sejalice koje uspevaju da seju i bez obrade ili tamo gde je primljena redukovana obrada su odradile svoje, tako da setva pšenice mnogo intenzivnije se odvija nego što je to bio ranije slučaj. Veća količina padavina se i pozitivno odrazila na vlagu u zemljištu, ističe dalje Ačin. On objašnjava da je ona naročito značajna za stvaranje rezerve koja omogućava dalji rast i razvoj biljaka, naročito u prolećnoj vegetaciji. Što se tiče temperatura, one su prosečne, što je također povoljan uslov za setvu. Prošle i pretprošle godine, upravo zbog visokih temperatura u oktobru i početku novembra, imali smo problema sa biljnim vašima i sa cikadama koje su prenosnici različitih virusa kod stanih žita. Ove godine to nije slučaj s obzirom na niže temperature, odnosno prosečne temperature, tako da nije bilo problema za sada sa cikadama i biljnim vašima. Sumirajući uslove setve, ovaj stručnjak podvlači da nije bilo ograničavajućih faktora. Međutim, napominje da će biti i značajnih neizvesnosti koje se u zavisnosti od parcele do parcele i samih proizvođača mogu odraziti na to kakvi će prinosi biti. Ono što nije dobro to je poskupljenje kako goriva, repromaterijala, đubriva, tako da setva semena sa tavana će sigurno biti povećana ove godine u cilju eventualnih ušteda. Osnovno đubrenje, pitanje je koliko su ispoštovane količine koje su bile preporučene što od strane struke, što iskustveno od samih proizvođača. Zbog kašnjenja u setvi, savjet proizvođačima jeste povećanje setvene norme do nekih 10–15% u odnosu na preporučenu gustinu setve. Stabilan cenovni nivo pšenice, pade cene kukuruza i soje, dešavanja su koja su aktuelna na tržištu primarnih poljoprivrednih proizvoda u protekloj sedmici na produktnoj berzi. Ukupan promet iznosio je 3566 tona, a finansijske vrednosti 130.734.000 dinara. Pšenica je uzela apsolutni količinski primat sa ukupno prometovanom količinom od 2800 tona. Berzanski ugovori su zaključeni po ceni od 31 dinara za kilogram sa klauzulom gratis lager do 31. decembra, odnosno 32,10 dinara sa isporukom robe od 15. do 31. januara 2022. godine. Ponderisana cena je iznosila 31,03 dinara za kilogram. Za razliku od prethodne nedelje gde je bila intenzivnija kupovina kukuruza, ove nedelje je zabeležena smanjena aktivnost. Zaključena su samo dva kupoprodajna ugovora za promptnu isporuku na cenovnom nivou od 26,30 dinara za kilogram, što ujedno predstavlja ovo nedeljnu ponderisanu cenu. Kukuruzom sa povećanim procentom vlage do 18% se trgovalo po 23,80 dinara za kilogram. Sojino zrno je nastavilo sa silaznim trendom. Odsustvo potražnje i dalje utiče na pad cene ove uljarice, koji je primetan prethodnih mesec dana. Berzanski ugovori zaključeni su u cenovnom opsegu od 72 do 72,30 dinara za kilogram. Prosečna cena trgovanja je iznosila 72,09 dinara za kilogram. U odnosu na prethodni upoređujući podatak, cena je niža za 3,02%. U drugom delu današnjeg izdanja emisije saznaćete: Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede objavila konačnu rang listu zahteva za odobravanje projekata za IPARD podsticaje u 6. javnom pozivu. Ulaganje u nova tehnološka rešenja neophodno za unapređenje poljoprivredne proizvodnje, što je demonstrirano na oglednom polju Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede objavila je konačnu rang listu zahteva za odobravanje projekata za IPARD podsticaje u 6. javnom pozivu za podnošenje zahteva za odobravanje projekata za IPARD podsticaje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednim gazdinstvima. Projekti će biti odobravani u skladu sa konačnom rang listom i raspoloživim finansijskim sredstvima nakon administrativne i terenske kontrole i ispunjenosti uslova, prenosi portal AgroSmart. Po ovom javnom pozivu opredeljena su sredstva u iznosu od 6.460.900.000 dinara, a visina podsticaja iznosi od 60 do 70% prihvatljivih troškova investicije, u zavisnosti od toga da li je podnosilac mladi poljoprivrednik i da li se poljoprivredno gazdinstvo nalazi u planinskom području. Iznosi podsticaja koje korisnik može da ostvari u sektorima voća, povrća, ostalih useva, grožđa i jaja mogu biti od 5.000 do 700.000 evra, a za sektore mleka i mesa od 5.000 do 1.000.000 evra. Šesti javni poziv u okviru mere 1, kojim su obuhvaćene investicije u izgradnju objekata, nabavku nove opreme, mašina i mehanizacije, uključujući podizanje zasada voća i grožđa, raspisan je 21. juna ove godine. U Novom Pazaru dodeljeno je 96 metarnih pocinkovanih konstrukcija za postavljanje plastenika koji će unaprediti plasteničku proizvodnju u ovom kraju. Sva poljoprivredna oprema koja je poslednjih dana podeljena kupljena je većim delom iz budžetskih sredstava grada za podsticaj poljoprivrede. Ratari su dobili i 120 folija. Metalna pocinkovana konstrukcija za postavljanje plastenika je veoma kvalitetna i sigurno će u mnogome pomoći ratarima. Prethodno su podeljene i folije kako za nove plastenike, tako i kao zamena za one koje su bile dotrejale. Kako prenosi radiotelevizija Novi Pazar, savjetodavci će svim poljoprivrednicima pomoći da pravilno postave plastenik, ali i obave određene pripreme kako bi bili što uspešniji u proizvodnji. Gradska uprava Novog Pazara svake godine sve više sredstava izdvaja za podsticaj poljoprivrede. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Nihada Hasanovića, ova godina je jedna od najuspešnijih jer je mnogo poljoprivrednih gazdinstava obuhvaćeno donacijom. Kako bi imali što bolje uslove na selu i narednim projektovanjem budžeta, bit će izdvojena značajna sredstva za poljoprivredu. Zbog epidemioloških mera, ali i lakšeg dopremanja, metalne konstrukcije su deljene na nekoliko lokacija u Požegi, Vidovu, Vučinicu i Belim Vodama. Za unapređenje poljoprivredne proizvodnje neophodno je ulaganje u nova tehnološka rešenja. Neka od njih demonstrirana su na oglednom polju Poljoprivrednog fakulteta Novog Sada. Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu uvek teži implementaciji novih tehnologija kroz postojeću tehničku opremljenost. Mehanizacija se nalazi na zavidnom nivou, a sprovodi se i implementacija sistema precizne poljoprivrede, kaže profesor dr. Vladimir Višacki. Znači pričamo o traktorima opremljenim autopilotom sa kompletnim navigacijama i u traktornom polju ovdje na ovoj površini se trenutno seju ogledi površine 5,4 hektara i to 5 različitih varijabilnih mapa setve, gde se svaki od njih razlikuju po načinu generisanja, načinu dobijanja. Na oglednom polju gde je vršena setva pšenice demonstrirana su 3 načina generisanja. To su varijabilne mape dobijene na osnovu vegetacionih indeksa, zatim na osnovu indeksa hlorofila kao i pokazatelja biomase. Generisane mape varijabilne setve dobijene na osnovu vegetacionih indeksa i to onih opštih vegetacionih indeksa, to je najprostiji normalizovan diferencijalni vegetacioni indeks. Pratili smo indekse hlorofila u prethodnih 5 sezona na ovom polju i na osnovu toga smo dobili neke, da kažem, pokazatelje ujednačenosti, odnosno neravnomerne, mogućnost da radimo neravnomernu setvu na ovoj parceli. Merenje biomase i indeksa poput koji pokazuje kolike je površina, aktivna površina lista, odnosno koja se koristi za normalno funkcionisanje, odnosno rast i razvoj biljaka. Na osnovu dobijenih pokazatelja dodeljene su određene vrednosti za različite zone ogledne parcele gde se mogu vidjeti udubljenje na polju kao i uzvišeni delovi. Na mestu udubljenja postavljene su veće, a kod uzvišenja manje norme setve. Na taj način smo izvršili neku, da kažem, prirodnu preraspodelu semena, odnosno tamo gdje će biti veći potencijal, gdje je veći potencijal zemljišta, gdje će biti više zasigurno vlage, pošto je depresija, tamo ćemo očekivati veće prinose, odnosno očekivati i veći potencijal zemljišta. Osnovni cilj ovakvih ogleda jeste testiranje efikasnosti tehnologije, kao i provjera da li model uspeva i kod drugih proizvođača. Takve vrste inovacija zahtevaju investiranje u tehniku, znanje, novi koncept razmišljanja i budućnost, zaključuje Višacki. Na beogradskoj pijaci Skadarlija ovoga vikenda biće održan karavan zimnice i to od 8 do 16 časova. Ova pijaca biće toko vikenda prava riznica poznatih ukusa domaće zimnice, pripremljene po tradicionalnoj recepturi. Domaćice koje nisu stigle da pripreme zimnicu moći će da se snabdeju kvalitetnim domaćim proizvodima. Poljoprivredni proizvođači iz cele Srbije predstavit će svoje slane i slatke specijalitete posetiocima koje očekuje bogat izbor ajvara, raznih slanih salata, kompota, sušenog voća, džemova, slatka, meda, vina, rakije, kao i mnogih drugih proizvoda za zimsku trpezu koji se mogu naći samo na beogradskim pijacama, saopšteno je iz javnog komunalnog preduzeća Gradske pijace. Pijačni karavani na beogradskim pijacama organizuju se od 2015. godine na centralnim gradskim pijacama koje se nalaze u sistemu preduzeća kako bi svi imali mogućnost kupovine najkvalitetnijih proizvoda na pijaci u svom komšiluku. Ulaz je slobodan, navodi se u saopštenju koje prenosi portal e-kapija. Šta meteorolozi predviđaju za dane koji predstoje, pogledajte u vremenskoj prognozi koja počinje. U većem delu zemlje danas je malo do umereno oblačno i suvo vreme, dok se pojava kiše očekuje samo ponegde na jugozapadu. Duva slab, u koševskom području umeren i jak južni jugoistočni vetar, uveče u skretanju na istočni, a živa u termometru kreće se između 8. i 17. podeljka na Celzijusovoj skali. Na početku nove radne nedelje ostaje umereno do potpuno oblačno vreme sa ređom pojavom kiše. U jutarnjim satima temperatura od 2 do 6 stepeni, a u najtoplijem delu dana od 9 do 13. Do četvrtka oblačno i uglavnom suvo sa sunčanim intervalima i dnevnom temperaturom oko i malo iznad proseka. U košarskom području vetrovito. Očekivane biometeorološke prilike doprineće pojačanju uobičajenih tegoba kod hronično obolelih. Poseban oprez savjetuje se cerebrovaskularnim, srčanim i nervno-labilnim bolesnicima. Bolovi u mišićima i razdražljivost su mogući kao meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju preporučuje se pojačana pažnja. Od odobrenih tema, zanimljivih informacija i korisnih savjeta za sve vas. Gledali ste Agrodan. Srdačan pozdrav!